dane. I evo nakon 7 sati dolazimo na vrh. Dolazimo tamo gdje smo pošli. Zubaški kavao, 1894 metra. Najvisoči vrh Orjana. To je ta kota. Ovdje je bilo dosta ljudi, vidi se po ovim krpljama. Drugi put ove godine smo ovdje zimski uspon, Uči zub, planinarsko društvo Uči zub, Trebinje. Srđo. Srđo, drago mi je. Srđan. Žika. Raro. Danko. I Igor. Snimate. Prvo je po vrijeme daška, vjetra nema. Nevjerovatno. Sada prema sjeveru je bedri, ali sa juga dolazi neko na oblačenje. Sad pogled malo. Malo ovamo. Prema Vrbanju. Tole Vrbanj. Tamo Subra. Sjajno, sjajno. 7 sati probijanja kroz snijeg. Moram priznati da smo umorni. Snijeg nije pogodan za hodanje. Propada se negdje i do pasa. Eto, toliko. Puno pozdrava sa Orjana.